Može. Ja jesam. Zdravo bili, dobrodošli na predstavljanje idejnog projekta Žnjanskog platoa uređenje priobalnog područja grada Splita koji je evo konačno dovršen od strane studija Kuzmanić kojega će danas predstaviti ovdje inženjer Marin Kaliterna, jedan od najvažnijih ljudi u tome timu. Sa mnom danas na pres konferenciji će biti gospodin Babić kojega ovdje predstavlja, kojega dobro znate i koji će vam govoriti o koracima koji će slijediti ovih sljedećih tjedana. Najvažnije je zakazati da nakon provedenog natječaja koji je bio predstavljen točno pred dvije godine, što je danas me Facebook na to posjetio, pred dvije godine je pokojni vjetok Ivan Išić koji je bio predsjednik žirija predstavio 12 nagrađenih, 12 radova koji su sudjelovali i nagrađeni rad iz kojega je nakon toga izveden DPU kojega su donijeli vijećnici i napravljena nakon toga studija gospodarske opravdanosti od strane Pomorskog fakulteta i napravljeni svi dokumenti koje smo pripremili i uputili županiji, a županija uputila vladi, odnosno Ministarstvu mora, prometa i infrastrukture kako bismo dobili najvažniji dokument, a to je koncesiju s kojim ćemo omogućiti upravljanje, gradnju i upravljanje tim važnim prostorom. Taj prostor od 100.000 kvadrata je konačno došao do trenutka realizacije, o čemu će vam danas govoriti gospodin Babić. Ulazimo u tu nultu pripremnu fazu koja izlazi izvan koncesijskog obuhvata, a koncesiju kanimo se prijaviti kada vlada to raspiše, a imamo najave da će to učiniti vrlo skoro jer je sva dokumentacija predana zajedno sa ovim idejnim projektom, odnosno sa dokumentacijom koja je potrebna. Vjerujemo da ćemo sa 1.10. započeti još intenzivnije raditi na ovim poslovima. Moram kazati sljedeće da je plan upravljanja upravo danas, nacrt plan upravljanja upravo danas ide na javno savjetovanje, danas će biti pušten po završetku javnog savjetovanja, isti ćemo i donijeti, tako da dosadašnji koncesionari, odnosno današnji sudionici na platovu će moći raditi do 1.10. kada kanimo ponavljam realizirati ovu koncesiju preko naše tvrtke Spalatom DMC, čiji direktor gospodin Šunić je ovdje. Moram naglasiti da je upravo Spalatom DMC i grad Split zajedno sa županijom uputio cjelokupnu dokumentaciju našem ministarstvu mora, prometa i infrastrukture koji će u ime vlade voditi cijeli postupak za dobijanje koncesije. Posao kojega ćemo krenuti u narednim tjednima, a važno je, to će vas i gospodin Babić o tome izvijestiti, taj posao ćemo već sada započeti sa cijelim nizom naših gradskih splitskih tvrtki, pri čemu očekujemo da će ovaj veliki posao koji će po studiji gospodarske opravdanosti koje je za nas i za Spalatom DMC, za našu tvrtku koja upravlja Žanom i Zadrug Pomorski fakultet, koštati oko 27 milijuna eura u usporedbi sa nekim poslovima koje smo do sada odradili. Evo primjerice Šperun koji je nedavno napravljen je imao 850 kvadrata, potrošili smo oko 1.300.000, što je nekih oko 210-220 eura po kvadratu. Zapadna obala koju ste danas došli je pred nekoliko godina bez velikog posla kojega ćemo mi imati izgradnju garaže. Ovdje nije bila odrađena garaža, ali je bila uređivana obala, koštala oko 285 eura po kvadratu, gdje će bilo 42.000 kvadrata po cijeni od 92 milijuna. Kada to podijelite dođete do cifre koja je bila neznatno veća od ove koje mi planiramo. Prava cijena će biti iskazana kada krene postupak nabave kojega vjerujem da ćemo tijekom ovoga ljeta pokrenuti. Nastojat ćemo, ponavljam ono što sam rekao, da sve poslove obavljaju naše firme, gradske firme, kako bi cijeli posao bio odrađen i novac ostao u našim firmama, kako bismo naše firme koje su dobro stojeće, jer smo zadnjih nekoliko godina konsolidirali cijeli niz gradskih firmi koje dobro stoje. To su prije svega Splitska obala, parkovi, nasadi, Split parking, vodovod, kanalizacija. Važno je naglasiti, to će vam kasnije i gospodin Babić kazati, da radovi koje ćemo pokrenuti u narednim tjednima se neće odnositi na kolnik šetališta Svetog Ivana Pavla II. Zbog toga je u suradnji sa vodovodnom i kanalizacijom, a zbog netom potpisanog ugovora sa fondom i sa Hrvatskim vodama, predviđen je projekat velike aglomeracije obnove vodovodnog i kanalizacijskog sustava. Kroz nekoliko godina će se kroz kolnik morati provući
i jedan važni segment vodovodne kanalizacijske infrastrukture prema Stobreču. I zbog toga ćemo se ove godine izvan obuhvata koncesije i to u sljedećim tjednima uvoditi uređenja nogostupa, rasvjete i ono što je meni posebno drago, biciklističke staze sa izlascima prema okomicama koje će se od 10. mjeseca graditi prema konačnom rješenju ove prekrasne šetnice koju će vam predstaviti moj kolega. Kad kažem moj kolega, ne zbog toga što je arhitekt, nego zato što smo u nekoliko navrata u mom prethodnom životu surađivali na vrhunskim rješenjima koje je studija odradio, gospodin inženjer Marinka Literna. Ja predajem sada riječ da kratka prezentacija od nekih 8 do 9 minuta da gospodin Literna predstavi ovaj idejni projekt. Pa vas molim da, evo, Marine, uzmete ovo ovaj mjesto. Jedino upravljanje sa laptopom. Upravljanje sa laptopom, evo, možda uzeti jedan sa dobar dan, Marinka Literna, moje ime. Evo, ja ću se moliti. Dakle, pričamo o platovu koji obuhvaća površinu od 128 cirka tisuća kvadratnih metara. Konceptualno je praznina Gnjanskog platoa riješena na način da se provlači šetnica kao glavni kostur cijele priče i dijeli prostor na plaže koje su koje se u ovom trenutku jako, jako malo rekonstruiraju i zonu parka u kojem se smješta 11 paviljonskih objekata podzemno uz prometnicu Ivana Pavla II. Predviđa se ukopavanje velike podzemne garaže. Može dalje, molim. Dakle, ovo je prizemni nivo gdje vidimo da smo pokušali maksimalno ostaviti prostore slobode i koncentrirano se projektnim rješenjima pokušali odgovoriti na pitanja koja su postavljena u DPU kao osnovni smjer na koji način bi se trebao ovaj prostor kreirati. Može dalje. Dakle, ovo je prikaz podzemne garaže. U podzemnim dijelovima vidite, ne dešava se ništa, isključivo dakle, jako udaljeno od mora. Imajući u vidu da je cijeli prostor nasut prije 20 godina, dakle, ovo je koncentrirana izgradnja podzemnih dijelova da bi se ekonomski što manje uteretilo cijelo područje. Može dalje. Dakle, ovdje su prikazane sve faze izgradnje koje predviđamo idejnim projektom. Može dalje. Da, može dalje možda. Nema već. Glavno, prva faza koja je predviđena idejnim projektom, znači projektna dokumentacija će se izrađivati za priobalni dio. Nije bitno, evo nastavit ću. Dakle, pričamo o ovom priobalnom dijelu. Prva faza projekta predviđa da se ishode dozvole za šetnicu kao kostur cijele priče sa svom infrastrukturom koja će biti položena u trupovima te šetnice da bi se u svim sljedećim fazama omogućilo priključenje svih planiranih objekata i da bi se ta prva faza, ajmo reći, izgradila kao prva i omogućila korištenje plaža u u sezoni koja slijedi. Druga faza, i to je najzahtjevnija faza, to je izgradnja podzemne garaže sa tri objekta iznad.
svi ti paviljonski objekti koji su smješteni u prostoru u parka iznad šetnice su prizemnog tipa. Dakle, najveća igrališta koja bi zauzimala veliki dio parkovne površine smještamo na krovove iznad parkirališta. Na taj način ostaje veći dio parka slobodan i ajmo reći omogućavamo da stvarno dobijemo ovaj zelenilo koje je planirano u natječajnim rješenjima. Može da. Sad ovaj ću vas provesti čisto evo pokazati vam nekoliko rješenja objekata. Evo, ovo je na primjer košarkaško igralište, dakle krovna ploča smještena iznad parkirališta. Može dalje. Ovo je ista ta građevina, samo prizemni dio, dakle vidite parkiralište se provlači ispod samog objekta, same krovne ploče na kojem je igralište, a ispod u nivou ovaj otvoreno parkiralište imamo ugostiteljski objekt, možete dalje. Ista takva priča se dešava na još dva mjesta, dakle ovo je situacija sa teniskim terenima na krovu, možete dalje, molim vas. I ispod toga opet prizemni ugostiteljski objekt sa popratnim servisnim sadržajem. I ovo je treća situacija gdje imamo nogometni teren, polivalentno igralište na krovu sa pristupima uvijek rampama za invalide i tako dalje. Može da. Ovo je primjer tipiziranog ugostiteljskog objekta, njih se pojavljuje šest istih u prostoru iznad šetnice. Može dalje. I sad primjeri zahvata u samom parku gdje imamo u ovoj situaciji cage board, dakle sa tri terena nogometna u kavezu. Odbojka na pijesku koja je dostupna, dakle nije ograđena. I naravno teretana na otvorenom, street workout. Može dalje. Igralište. Ovo je jedan primjer dječjeg igrališta, dakle na razvedenoj reljefnoj površini se rješavaju razne situacije koje su zanimljive djeci. Idemo dalje. U sklopu parka predviđam prostor amfiteatra, također jedna polivalentna pozornica predviđena za bilo kakvi tip događanja i to je, ajmo reći, jedna platforma u kojoj se mogu organizirati razna događanja. Idemo dalje. Skate park, dakle skateri će, nadam se, dobiti ovdje napokon jedan prostor koji priželjkuju kroz sve godine. I ovo je primjer objekta na samoj punti, radi se o jedinom objektu ispod šetnice i krov ovog objekta je nastavak šetnice, dakle skalinada koja vodi posjetitelja na krovni dio objekta. U ovoj točci se on izdiže onda nekih 5-6 metara iznad razine mora i može sagledati cijeli prostor, plaža iz jedne točke. Presjek kroz taj objekt i ovo su neki tipični presjeci
Rozinjanski plato gdje vidite tip izgradnje, odnosno katnost svih građevina, radi se dakle o paviljonskim objektima gdje se jedino na drugom katu izdižu mreže igrališta koje smo smjestili na krovu. Ovo ovdje što vidite, to su sve mreže gostiteljskih objekta, sportskih terena na krovu. Možete dalje? Mislim da je to bilo, da je to bilo sve za evo, mogu vas provesti, dakle, ovdje na punti ugostiteljski objekt koji je nastavak šetnice, dakle, skalinadno se penjemo na krov. Šetnica, imamo četiri planirane solarne nastrešnice na plažnom dijelu, što je, ajmo reći, neki energetski povoljni iskorak cijele priče. U zoni parka se iznad šetnice dešava šest ugostiteljskih objekata. U pozadini u šumi planiranoj imamo cageball, amfiteatar, dječje igralište, odbojka na pjesku, street workout, skate park, dječje igralište, zadržava se kupalište za hendikepirane osobe. Cijeli prostor plaže će se adekvatno opremiti sa tuševima, lokerima za spremanje stvari. I evo, na kraju pozadinska priča, ono što je, dakle, ovi tereni koji su izdignuti iz parka i postavljeni na samo parkiralište, oni su, ajmo reći, prva fasada sa sjeverne strane šetalište Ivana Pavla II. I to je manje više to. Eto, zahvaljujem.